U Hrvatskoj gospodarskoj komori održano je predavanje izvršnog direktora Europske obrambene agencije za predstavnike obrambene industrije i znanstveno istraživačku zajednicu o mogućnostima i sredstvima koje su im na raspolaganju kroz aktivnosti agencije i novu obrambenu inicijativu Europske unije. Slobodno možemo reći hrvatska obrambena industrija svjetski je brend. Ne radi se samo o branši koja prije svega je važna za sigurnost naše zemlje, nego i za cjelokupno gospodarstvo. Danas broji oko 100 tvrtki s više od 3000 zaposlenih, a u prošloj godini, dakle 2018. godini, izvoz je dosegao gotovo 135 milijuna eura, negdje oko milijardu kuna. Aktivnosti u sigurnosti i obrambenoj spremnosti su se intenzivirale i evoluirale, a interes hrvatskih tvrtki za suradnju na europskom nivou sve je snažniji. Istovremeno, kroz Europski fond za obranu tvrtkama je na raspolaganju financijska potpora teška 13 milijardi eura. Ne sumnjam da će naravno hrvatske tvrtke još jednom potvrditi svoj status provjerenih dobavljača koji uživaju na domaćem, ali i na svjetskom tržištu. Ugled su stekle kroz kontinuiran razvoj vlastitih proizvoda, još svi skupa znamo, od razdoblja Domovinskog rata, ali ne žrtvujući pritom kvalitetu. Tome su svakako pridonijeli i nastupi na najvećim svjetskim sajmovima obrambene industrije uz potporu naše kuće, dakle Hrvatske gospodarske komore. U sklopu HGK djeluje zajednica proizvođača sredstava za posebne namjene, ali i grupacija za informacijsku sigurnost kao i još jedan značajan aspekt obrambene industrije. Hrvatska obrambena industrija nastala je u Domovinskom ratu i teški trenuci testirali su njezinu snagu, inovativnost i upornost, te razvili jaku vezu između Hrvatske vojske i privatnog sektora. Suvremena obrambena industrija Republike Hrvatske nastala tijekom Domovinskog rata, što iz naslijeđenih, a uglavnom iz novo kreiranih kapaciteta. Kao sudionik Domovinskog rata, iz vlastitog iskustva znam koliko su ti naši početci bili teški. Izloženi velikosrpskoj agresiji, bili smo prisiljeni braniti se svim raspoloživim sredstvima protiv u tom trenutku nadmoćnijeg protivnika. Ti najteži trenuci u našoj povijesti testirali su naše sposobnosti, našu inovativnost i upornost, te su stvorili nešto na što smo vrlo ponosni. Jaku vezu između privatnog sektora iz kojeg se razvila obrambena industrija u današnjem kapacitetu s jedne strane i Hrvatske vojske kao krajnjeg korisnika s druge strane. U vladi najavljuju kako će uskoro biti objavljeni poziv za izgradnju 100 milijuna kuna vrijedne suvremene tvornice pješačkog streljiva koji bi zadovoljila domaće potrebe, ali i dio potreba Europske unije i svijeta.